Evo nas s gospođom Majom Lukac Stier. Ona je doktorica filozofije i pričat će nam o njezine povijesti, o njezine obitelji. Ona je Hrvat sa porijeklom i isto od njezinih aktivnosti ovdje u Argentini. Dobar dan. Dobar dan, dobro, ja sam Maja Lukac Stier. Rodila sam se u Buenos Airesu, moji roditelji su došli godine 1948. iz Hrvatske, mama je porodom iz Zadra, moj otac iz Pelješca. Ja sam se rodila 1949. i dobro, odgojili su me u hrvatskom duhu i kasnije, kad sam već svršila moje studije i vjenčala se za jednog Hrvata rođenog u Hrvatskoj, i tako da sam odgojila troje djece koji su zapravo, svi oni govore hrvatski, a jedan od njih, najstariji, moj sin Davor Stier, on sada živi u Hrvatskoj. Zapravo 95. je umro moj muž i on je 96. nakon diplomiranja tu u Buenos Airesu vjenčao se i išao živjeti u Hrvatsku. Ja sam jako ponosna, tamo imam jednu unuku i dva unuka koji su se tamo rodili, tako da, eto, to me veže još više za Hrvatsku nego što sam već i tako bila. I svako toliko, neću reći jako često jer ne mogu radi mog posla, ali barem jedanput godišnje putujem tamo, tako da bi se s njima vidjela i malo s njima provela u lijepoj Hrvatskoj, recimo malo i posjećivala dio obitelji koje je tamo. Inače, ja sam tu svršila filozofiju na katoličkom sveučilištu Pontificia Universidad Católica Argentina. Tu sam najprije svršila kao profesor, poslije sam napravila moj doktorat i radim tu na sveučilištu kao profesor, sveučilišni profesor i istraživač u CONICET-u, to je jedan organ za istraživanje, nacionalni organ za istraživanje u Argentini. Tako da, uglavnom, imam jedan akademski život najviše razvijen i nastojala sam da sve ove godine dok sam ja i davala moje lekcije ili čak i kao student, bila sam aktivna u jednoj hrvatskoj mladeži, tako da bi se hrvatska stvar nekako prodrla među nama, kad niko tu u Argentini skoro nije znao za Hrvatsku, jer se ljudi su govorili Jugoslavija i onda za Hrvatsku, kad bi čovjek rekao da je Hrvat porijeklom, pitali bi šta je to. Uglavnom, naša ideja je bila da bi se uvijek znalo za Hrvatsku koliko god se moglo i svaki na svom polju, tako da ja sam nastojala da na sveučilištu, u školama gdje sam radila i tako, uvijek se pričalo o hrvatskoj povijesti, tako da bi svi znali da ipak sam ja Hrvatica i ko smo mi, šta smo, di smo, koliko je bogata naša kultura. I možda radi toga, koje sam se uvijek sa intelektualnim radom bavila, kada je 1991. počela tu u samoj Argentini postojati jedna reprezentacija Republike Hrvatske koja je trebala nekako dobiti da Argentina kao država priznaje hrvatsku državu i njezinu samostalnost. Od onda sam počela raditi na kulturnom polju, jedna vrst kulturnog atašeja koji zapravo onda još uvijek nije postojala naše veleposlanstvo. Kasnije, kad se stvorilo veleposlanstvo, isto u prvim početcima nismo imali sve ljude koji su trebali raditi na tim poljima, raznim poljima, i onda tako, mene su pitali ako bi mogla dalje
sudjelovati sa tim kulturnim radom i to sam i dalje radila, tako da od 1991. pa do 1998. sam na tom polju radila, prvo sa veleposlanikom Medom, posle sa veleposlanicom Nedom Rosandić i za to vrijeme se onda organiziralo par tih raznih sajmova knjiga i počela je jedna djelatnost intenzivnija sa hrvatskim intelektualcima koji su dolazili nama u posjete i nastojala sam koliko sam mogla da bi se isto njih uvelo u argentinske krugove kako bi Argentinci još preko njih direktno poznali o našoj kulturi. Dobro, vjerujem da to možda je najvažnije. Osim toga, druga djelatnost koju sam sporedno vodila, to je suradnja sa najstarijom revijom u Argentini, što je studija Kroatika. U početku moje prva suradnja je bila ispravljati španjolski jezik naših intelektualaca, Hrvata, koji jako su dobro govorili i pisali španjolski, ipak nisu bili tu školovani, onda sam ja to ispravljala, to dok sam ja bila student, posle već u toj suradnji je počelo da bi ja isto neke članke napisala, konačno posljednjeg je dr. Latković, koji je toliko godina bio direktor studije, napustio direkciju i magister Vrličak zauzeo taj položaj. Dalje sam s njime ukoliko mogu, u manjem mjeri jer on puno više radi, puno više aktivan, ali ovako ko u redakciji da bi nešto malo pomogli, da ipak studija Kroatika može se dati na znanje koliko što je i napravila i dalje radi, da se hrvatska kultura pozna na španjolskom jeziku. Dobro, vjerujem da je to možda najvažnije što mogu reći o mojoj maloj suradnji za hrvatsku stvar. Dobro, naravno, jako važno i puno vam hvala. Molim.